Slavonjani kako vam ovode puti, maču je za pojasom, u luci jastreba dva, ne zna zate, ali te voli i samo tebe čeka. Večeras je u sklopu Kliškog kulturnog ljeta ovdje na ovoj prekrasnoj bini prekrasne velebne Kliške tvrđave izveden recital pod nazivom Igre u Suton. Veoma nešto neobično, nešto do sada neviđeno ovdje na Klisu, pa da čujemo što ste nam to sve pripremili. Pa to je jedan zaista malo drugačiji program koji se u Hrvatskoj ne izvodi često. Jedan od razloga je zato što je stvarno zahtjevan. To je medij gdje nastupaju gitarista i narator, tako je to skladatelj napisao. Mario Castelnuovo Tedesco, talijanski skladatelj, je zapravo napravio partituru po književnom dijelu španjolskog Nobelovca Juana Ramona i Meneza po njegovim pjesmama u prozi Sivko i ja. To je jedan mali andaluzijski magarčić i meni je bilo neobično da se Nobelova nagrada ne mora dobiti za neku, nazovimo je, tešku literaturu, nego čuli ste večeras, to su iznimno nježni, taktilni stihovi, prebogati jezično, toplo, a i prepoznatljivi svugdje kod nas na Mediteranu. Gore, na najvišim granama, skakuće i crkuće jedna sitna ptičica koju sunce pozlačuje zajedno sa cijelom zelenom uzdižućom krošnjom. Između leprhuta i crkuta čuje se pucketanje češera kojim se ptičica gosti. A sad moram pitati dojmove kako je bilo večeras ovdje na ovoj bini, najljepše bine na svijetu, ali vi ste u biti ovdje kući. Da, ovo je najljepša bina na svijetu. Ovo je mjesto mog djetinjstva. Ja sam do 10. godine života živjela na Klisu s babom i didom u Srednjoj Ozrni. Dida me kao dijete dovodio na Klišku tvrđavu. U publici su bili moji susjedi iz Srednje Ozrne. A zanimljiva večeras izvedba je bila zadnja pjesma u prozi u ovom programu zove se Vrapci i počinju stihovi ovo jutro na blagdan svetog Jakova urešeno bijelim i sivim oblacima svi su otišli na misu. I ako ste čuli, sa zvonika, sa crkve zvonilo. I ja sam kazala i ubacila sam riječ koju nema u tekstu zvoni. Jer mi je bilo zaista ono nevjerojatno da je zvonila crkva u tom trenutku. Dakle, u živo izvedbi se događaju neke stvari koje nijedan redatelj ne može izrežirati. Za mene je Kliška tvrđava i ova publika večeras bila doista prekrasna, jedan divan nastup i dirljiv prijem publike.